Slijedi odlomak iz knjige, koju sam pročitati, kaže o kakvom jeziku se radi, o kojoj vjerskoj zajednici, to su stvarno samo katolici, što je naravno izolače, i o zemlji i o kakvoj sudbini. Ako smijem, citiram, lipo naše selo. Lipo je bilo naše selo, 4 stua lijat sme na južnoj Meravi, v Frelištofi, Dobrom Dvoru, a Novoj Preravi, živili i hrvatski govorili. Ali danas su to od Hrvatov opuštena sela. Kur dvakrat za posljednjih 400 let su nas od naših rodnih selov silnu moć prognali. Koncem 15. stoljeća su Turki naše hrvatske, potom preoce, on piše Ane, a iz njihove domovine pa tuju zemlju prognali, a po drugi put, po drugom svjetskom boju, po vojni, su nas komunisti autu i cugom po cijeloj sjevernoj Moravi pa čuda tujih selov roselili. Nisu znali kada će se cesta skončiti, kada će za nje zvoni. Tako su se Hrvati pokupili, danas živiju po cijelom svijetu, a spominjaju na staro selo kada su se narodili, a 400 lijat živili. Oni, a njihovi pravoci, a pramajke. Najzad su ostali njihovi pokojni, taka je odsudnja.